Stigla je cool aplikacija Zack Storm. Gledaj animiranu seriju, igraj se i osvoji plijen. Pogledajmo kako to radi. Gledam Zack Storm animiranu seriju i imam pokrenutu Zack Storm aplikaciju na pametnom telefonu. Aplikacija i serija su sinkronizirane, a to je stvarno cool. Dok traje bitka u seriji, mogu sudjelovati u njoj putem svog pametnog telefona i osvojiti nagrade. Pogledajmo malo igračke. Cool fora s igračkama je to što svaka dolazi s gusarskim blagom, novčićem s jedinstvenim QR kodom koji mogu skenirati i osvojiti fantastičan plijen u Zack Storm aplikaciji. Ovdje imam nekoliko novčića. Ovaj izgleda kao kristal, ovaj kao oružje, a ovaj kao škrinja. Ako nisam siguran koje novčiće imam, to uvijek mogu provjeriti na popisu novčića. Recimo da sam upravo završio epsku bitku u aplikaciji i da sam kritično nisko s energijom. Uzet ću novčić dodatne energije, skenirati ga, dopuniti energiju i mogu nastaviti s igrom. Skenirajući novčiće iz Zack Storm setova za igru, otključavam nove svjetove u aplikaciji. Pa, što čekaš? Napni jedra, gledaj, igraj se i kreni u Zack Storm avanturu. Zack Storm!